Obiteljsku idilu Jurice i njegove obitelji prije 12 godina prekinula je vijest da će zbog otkazivanja bubrega morati na transplantaciju. Nije imao ni 30 godina kada je primijetio prve simptome. Počne te boli glava, misliš da to ima veze s migrenom i piješ neke pilule protiv glavu, bolje dalje ideš i međutim desi se to neko zamućenje vida, misliš da je dioptrija, dođeš kod optičara, veli pa ne imate savršenu dioptriju, odeš izvaditi krv, nalazi do neba i onda tu kreće jedno, ajmo reći, ili otrežnjenje ili šok, nevjerica. Nikada nije bio sklon porocima, vodio je zdrav i aktivan život. Sudjelovao na brojnim sportskim natjecanjima, čak i za vrijeme dijalize. Nakon dijagnoze doznao je da postoje dvije vrste liječenja. Hemodijaliza jednostavno morate 3 puta tjedno po 4 sata biti vezani uz bolnički centar ili dijalizni centar, dok peritonijska dijaliza pruža mogućnost puno više slobode, ali s druge strane zahtijeva i uključivanje samog pacijenta u liječenje. Jurica se odlučio za peritonijsku dijalizu. Nakon sudjelovanja na europskim igrama transplantiranih osoba, njegovoj nestrpljivosti došao je kraj nakon 7 punih godina. I to tipa 3-4 ujutro, nisam se čak 5-6 puta ni htio javiti na telefon. To je bio poziv koji se čeka od početka kad znate da ćete jednog dana, nadate se, doći na red. I od tada kreće cijela jedna priča, transplantacija, oporavak i novi život. Nikada nije saznao ime i prezime osobe koja mu je spasila život. Zna samo da je riječ o muškarcu. Iako je njegov organizam prihvatio novi bubreg, nije sve išlo glatko. Ja sam isto, de facto, nakon transplantacije i jedva preživim, dobio sam sepsu. Na sreću sam odmah dobio antibiotike koji su spriječili da nestanem. Sestre su cijele noći boli s temperaturom 41. Oporavak je prošao jako brzo. Jurici se život nakon transplantacije promijenio za 360 stupnjeva. Osvojio je novu medalju na europskim igrama transplantiranih. Osnovao je novu obitelj i treći je put postao otac, te pokrenuo vlastiti posao. Ne samo da dobijete novu priliku, nego vi morate, zapravo dužni ste biti proaktivni i u životu jednostavno morate vašem novom bubregu pružiti da se dobro osjeća u vašem tijelu, zaslužiti tu transplantaciju. Znači, svaki dan raditi najbolje što možete, de facto biti olimpijac u svemu što radite. Zdrav način života pomogao mu je da opet stane na noge. Ni sada, nakon operacije, nije promijenio stare životne navike. Nakon transplantacije nisam više bio hardcore sportaš, ali još uvijek sam ostao bordanje, skijanje, podne ribolov, ronjenje, tako da i dan danas kad god stignem, zaronim, bordam, skijam. Što se tiče prehrane, znači uvijek morate, i kad se na dijalizi, i kad se transplantirani, tu je ta bubrežna dijeta. Ne masno, ne slano, ne gazirani sokovi. Jurica može reći da sada živi punim plućima. Samo se nada da će njegova idila trajati što dulje. Ako ste dovoljno otvoreni i gledate istinu u oči, znate da kad tad se može desiti da se to ponovo desi, da jednostavno donirani organ više izgubi funkciju i da se ponovo nađete tamo gdje ste bili prije 10, 15, 25 godina. I da morate to ponovo proći. Danas se u Hrvatskoj smanjila lista čekanja za transplantaciju bubrega. U ovoj priči novi bubreg nije spasio samo Juričin život, nego je darovao još 2, njegovim sinovima Roku i Natku.